Dobar vam dan. Gledate Dnevnik Osječke televizije. Ovo su naše današnje teme. Prioritet Osječko-baranjske županije je ravnomjeran razvoj svih gradova i općina, istaknuo župan Ivan Anušić prilikom obilaska Magadenovca, Viljeva i Podravske Moslavine. Regionalni centar kompetentnosti ugostiteljsko-turističke škole iz Osijeka predstavio dva projekta teška više od 95 milijuna kuna. 38 izvrsnih vukovarskih studenata primilo nagrade gradske uprave u iznosu od 1000 kuna. Osječko-baranjski župan Ivan Anušić u Magadenovcu i Viljevu obišao je projekte izravno financirani iz županijskog proračuna. Između ostalog, u Magadenovcu je financirana 2 milijuna kuna vrijedna energetska obnova zgrade zdravstvene stanice, dok se u Marijancima gradi sportsko-nastavna dvorana vrijedna 5 milijuna i 300 tisuća kuna. Općina Marijanci vidljivo se kroz godine mijenja, a tomu govori i 40 milijuna kuna infrastrukturnih ulaganja kroz zadnji investicijski ciklus, do sad najveći za Marijance. Ovdje u samom centru mjesta završen je projekt rekonstrukcije i dogradnje vatrogasnog doma, negdje oko 3,5 milijuna kuna, pred pripremom za ishođenje uporabne dozvole je zapravo dječji vrtić, rekonstrukcija i dogradnja dječjeg vrtića, novog, evo, spremnog za cjelodnevni boravak djece, vrijednost negdje oko 6 milijuna kuna. U sklopu tog projekta je uređena i javna površina, također projekat je, kažem, pri kraju. U naselju Črnkovci jedan veliki projekat je rekonstrukcija i dogradnja vatrogasnog i društvenog doma. No prioritet za općinu ističu ipak je bila nastavno-športska dvorana za osnovnoškolce područne škole Matija Gubec, koju je u potpunosti financirala Osječko-baranjska županija sa oko 4,5 milijuna kuna. Završne radove obišao je danas župan Ivan Anušić, koji je podsjetio na sve županijske investicije na području Marijanaca. Uz ovu izgradnju ove dvorane, Osječko-baranjska županija je financirala i obnovu osnovne škole u Podravskim Podgajcima Hrvatski Sokol u iznosu od 450 tisuća kuna. Osječko-baranjska županija su financirala i dostupniju primarnu zdravstvenu zaštitu na području općine Marijanci u iznosu od 260 tisuća kuna. Dva velika projekta od strane Županijske uprave cesta u iznosu od ukupno 3 milijuna kuna. Možemo podvući crtu i reći da je Osječko-baranjska županija u proteklih 4 godine na području općine Marijanci investirala ukupno 8 milijuna kuna u ono za što je Osječko-baranjska županija neki način nadležna: školstvo, zdravstvo, županijska uprava za ceste, socijala. A vjerojatno jedna od vizualno najljepših zgrada doma zdravlja na području županije zasigurno je ova u općini Magadenovac. Zgrada iz 1960-ih dobila je nedavno nov, svježi izgled kroz energetsku obnovu koju je provela Osječko-baranjska županija uz opremanje. Negdje je uloženo ukupno 2 milijuna i 700, gotovo 2 milijuna i 800 tisuća kuna. Vidjet ćete, unutra ambulante su vrhunski opremljene, mislim da je i što se tiče opreme jedna od opremljenih ambulanti. Evo, predstoji nam i u narednom periodu boriti se za, obzirom da ovdje imamo i da je mala općina 800 pacijenata, evo, borit ćemo se da i ova ambulanta zaživi u onom pravom smislu, i dentalna i obiteljska ambulanta. Župan Anušić i suradnici obišli su općinu, a pritom je pohvalio Magadenovac koji dugi niz godina ima kvalitetne prihode i projekte, iako je jedna od manjih općina. Uz energetsku obnovu zgrade doma zdravlja izdvojeni su još neki županijski projekti, a načelnik Stjepan Živković predstavio je i vlastite. Osnovne škole Matija Gubec ovdje u Magadenovcu u iznosu od 1 milijun i 600 tisuća kuna, također energetska obnova. Naravno, tu je i zajednički školski, zajedničko financiranje projekta besplatni školski obrok za sve osnovnoškolce, i kad to sve zbrojimo u protekle 4 godine Osječko-baranjska županija izravnih investicija na području općine Magadenovac u iznosu od 5 milijuna kuna. Tu je preko fondova Europske unije jedan mjesni dom, a zapravo je to poluivalentno, se to može reći, zdanje gdje se može štošta organizirati i održavati, i to smo nastojanja da ćemo to riješiti u budućnosti. Projekt je pred završetkom. Njegova vrijednost je skoro 5 milijuna kuna i ovi dana su završni građevinski radovi. Obilazak župana nastavio se u općini Viljevo, u koju je županija kroz razne projekte investirala oko 3,5 milijuna kuna. Istaknuo bih energetsku obnovu osnovne škole, područne škole ovdje u Kapelni. Istaknuo bih izgradnju i obnovu županijske ceste
kapel na Kućanci, iznos 1.300.000 kuna, energetska obnova oko 450.000 kuna. Istaknuo bih naravno i zajednički projekat Osječko-baranjske županije i općine Viljevo kad govorimo o besplatnoj školskoj prehrani za sve osnovnoškolce. Uz ostvarenje najveće kapitalne investicije u Viljevu, izgradnje dječjeg vrtića putem mjere ruralnog razvoja, općina u razgovoru sa županijom ide dalje s realizacijom planova. Projekt je, župan je spomenuo, i ambulanta koja je u izgradnji. Znači, jedan projekat gdje je prije 4 godine, 2017. bilo i neophodno sudjelovanje Osječko-baranjske županije, odnosno tadašnjeg Doma zdravlja Donji Miholjac, radi rješavanja imovinsko-pravnih odnosa koji su bili uvjet za sami početak investicije. Znači, ambulanta koja je dio izgradnje novog centra naselja Viljevo. I napomenuo bi svakako dva sustava za navodnjavanje ovdje na području općine Viljevo. Sustav za navodnjavanje Donji Miholjac Viljevo, veličina sustav navodnjavanja je 1260 hektara. Ogroman sustav koji je u fazi izrade projektne dokumentacije, i drugi sustav kapelna koji je veličine 680 hektara, također u ovom trenutku u sustavu u fazi projektiranja. Regionalni centar kompetentnosti ugostiteljsko-turističke škole iz Osijeka održao je početnu konferenciju dva paralelna projekta. Prvog pod nazivom Virtus – uspostava infrastrukture regionalnih centara kompetentnosti, te drugi projekt Virtuos – uspostava regionalnog centra kompetentnosti u sektoru turizma i ugostiteljstva, čija je ukupna vrijednost veća od 95 milijuna kuna. Iako je realizacija projekta Virtus uspostava infrastrukture regionalnih centara kompetentnosti započeo još u svibnju 2019. a projekt Virtuos uspostava regionalnog centra kompetentnosti u sektoru turizma i ugostiteljstva u ožujku 2020. godine, zbog korona krize su tek sad održane njihove početne prezentacijske konferencije. Napokon smo uspjeli odraditi, odnosno pokrenuli ovaj dio vezano uz uvodnu konferenciju. Projekt je već malo zašao u dublje vode, tako da ovo je nešto što nas je dočekalo slijedom korona virusa, odnosno cjelokupne situacije vezano uz pandemiju. Infrastrukturni radovi su u punome jeku, evo ovaj naš dom, odnosno akademis koji će se prenamijeniti u poligon za provedbu praktične nastave, se adaptira. Podrumski dio ugostiteljsko-turističke škole je pri kraju, tako da ćemo uskoro imati priliku vidjeti i kako će izgledati taj suvremeni jedan dio namijenjen učenicima kuharskih i slastičarskih zanimanja koji će biti opremljen najsuvremenijom opremom. Među više institucija, udruga te srednjoškolskih i akademskih ustanova, partner na oba projekta je Osječko-baranjska županija. Govorimo o ugostiteljsko-turističkoj našoj školi koja je jedna od dva centra kompetencija na području naše županije, drugi je elektrotehnička i prometna škola. Oba dva smjera i oba dvije škole srednje su nešto što mislimo da će imati u budućnosti veliki prostor za, naravno, nova radna mjesta, za širenje, za rad i za funkcioniranje. Iz tog razloga smo i nominirali ih kao takve. Ukupna vrijednost ovih projekata, kao što vidite, 75 milijuna kuna, ukupno 95. Svrha projekta je uspostava infrastrukturnih, programskih i kadrovskih uvjeta koji će unaprijediti učenje temeljeno na radu s učenicima i odraslim polaznicima strukovnog obrazovanja u sektoru turizma i ugostiteljstva. To je od izrazitog značaja za daljnji razvoj turizma, odnosno za pripremu kvalitetne radne snage za tržište rada u turizmu. I stoga posebno veseli što je od 25 centara kompetentnosti, 6 njih vezano uz turizam i ugostiteljstvo. Ono što nam je posebno drago je što su dva centra u kontinentalnom dijelu Hrvatske, dakle jedan centar kompetentnosti u Zaboku, dakle na sjeveru Hrvatske, i jedan ovdje u Osijeku, uz 4 koje su vezani uz morske destinacije, jer je Ministarstvo turizma prepoznalo potrebu jačeg razvoja kontinentalnog turizma, na što nam je ukazalo i ovo razdoblje pandemije korona krize. I nadamo se da će upravo ono što je cilj ovoga, a to je unaprijediti i kvalitetu kadrova koje Osječko-baranjska županija sa ta dva centra kompetencija će imati, to odškolovati i pustiti na i dati na tržište rada, ali nadamo se, ono što je meni ovdje najbitnije od ovog svega, i nakon toga kada ti ljudi budu bili spremni za tržište rada, da ostanu ovdje raditi. Osječka ugostiteljsko-turistička škola u poodmakloj fazi uvođenja novih školskih programa u skladu s potrebama tržišta rada. Radne skupine se već polako okupljaju, poslodavci se, ja bih to tako rekao, ispipavaju da imamo koje je njihovo razmišljanje oko tih svih novih programa, i naravno oni to sve pozdravljaju, jer prijeka je potrebno da se napokon taj dio koji je već otprilike 30 i više godina star promijeni, da se nešto moderno, atraktivno unese u cjelokupno naše obrazovanje, u naše programe koji ćemo izraditi.
Ukupna vrijednost oba projekta, Virtus i Virtuos, je dakle veća od 95 milijuna kuna, a njihovo trajanje je do rujna, odnosno do prosinca 2023. godine. U Hrvatskoj je danas 2529 novih slučajeva zaraze koronavirusom, a preminulo je 46 osoba. U slavonskim županijama evidentirano je 287 novih slučajeva zaraze. U Osječko-baranjskoj su 163 novo zaražene osobe, Vukovarsko-srijemskoj 87, Požeško-slavonskoj 37. 5 ljudi je preminulo. Ponovno je visok udio pozitivnih među testiranima iz Osječko-baranjske županije, čak 35%, a preminule su 3 osobe. Na bolničkom se liječenju nalaze 143 COVID-19 pacijenta. Osječko-baranjska županija je jedna od dvije na nacionalnoj razini u kojoj se uvode nove mjere. Zabranjuju se posjeti korisnicima domova za starije i uvodi se obveza nošenja maski na otvorenom gdje je nemoguće držati razmak. U Vukovarsko-srijemskoj županiji u posljednje 24 sata testirane su 342 osobe, od kojih je 87 bilo pozitivno na COVID-19, a dvije osobe su preminule. Na bolničkom je liječenju 61 COVID pacijent. U nastavku večerašnjeg dnevnika o stranačkim aktivnostima u gradu Osijeku. Kandidat za osječkog gradonačelnika na svibanjskim lokalnim izborima Vladimir Ham predstavio je kandidate za svoje zamjenike. Dok su kandidat za gradonačelnika do gradonačelnici do gradonačelnika kandidacijske liste grupe birača nositelja Miroslava Vaneka predstavili okvir svoje strategije razvoja sporta u Osijeku. Kandidat koalicije HNS-a, HSS-a i Narodne stranke reformisti za gradonačelnika Osijeka Vladimir Ham predstavio je danas kandidati za svoju zamjenicu iz redova reformista te svog drugog zamjenika iz redova HSS-a. Ljudi koje ću vam predstaviti su prije svega praktični i konkretni. Dakle, to je ono što je meni bilo važno. Važno je da znaju raditi timski i da znaju kako se stvari trebaju razvijati i kako funkcioniraju procesi. Jer to je ono što u krajnjoj liniji brojni protukandidati ne razumiju, kako procesi funkcioniraju, kako doći uopće do željenog rezultata. Svi mi imamo dobre ideje, ali treba znati do toga i doći. Treba znati povezati ljude različitih struka i zato mi i jesmo ovdje različitih struka, a ono što je isto tako važno u funkcioniranju gradske uprave, važno je znati poštivati rokove. Kandidatkinja za prvu zamjenicu osječkog gradonačelnika uvažena je doktorica znanosti i redovita profesorica s Fakulteta agrobiotehničkih znanosti u Osijeku Vesna Gantner. Mi smo u reformistima prepoznali, ajmo reći, katarzu HNS-u i naravno kao tako ponovno podržavamo HNS kao stranku centra, kao stranku sa vrlo sličnim, odnosno gotovo jednakim vrijednostima kao što ih mi zastupamo u reformistima. Prije svega mi držimo da svi organi vlasti od državnih, regionalnih i na kraju onih lokalnih gradova i općina, prije svega trebamo služiti kao servis građanima. Ono što smatramo ukoliko dođemo u poziciju što možemo napraviti je definitivno ovaj grad učiniti efikasnijim, transparentnijim u svim područjima kojima je to, koji su nadležnosti grada. Iz redova HSS-a drugog koalicijskog partnera HNS-a na razini grada Osijeka je Bruno Zorić, ekonomist koji dolazi iz energetskog sektora i ima višegodišnje iskustvo djelovanja na gradskoj političkoj sceni. Jer kao što su građani prepoznali, Vladimir jako dobro poznaje sustav vođenja i upravljanja gradom. Ima viziju, ne treba snimati stanje i već je taj posao spreman raditi i živjeti od danas. Kao što vidite, okupili smo ovdje tim koji je spreman danas preuzeti sve obveze upravljanja gradom. Kandidat za gradonačelnika Osijeka i njegove zamjenike ispred kandidacijske liste grupe birača nositelja Miroslava Vaneka simbolično su na srednjoškolskom igralištu predstavili okvir svoje strategije razvoja sporta u Osijeku kao dijelu programa Jednostavno je. Mi smo ranije predstavili naš program pod nazivom Jednostavno je. Dio našeg programa koji se odnosi na sport u gradu Osijeku predstavit će Mirna Rajle Brođanac, poznata naša sportašica, veslačica stoljeća. I to je isto jedna poruka kako mi djelujemo kao tim i svaki član našeg tima na području gdje je afirmiran će govoriti o tom dijelu, a koji se odnosi na probleme, ali i rješenja u našem gradu.
Kandidatkinja za zamjenicu gradonačelnika Mirna Rajlne-Burđanac, bivša je vrhunska veslačica, osvajačica brojnih državnih međunarodnih medalja, koja se prvenstveno osvrnula na nedavno usvojenu strategiju razvoja sporta grada Osijeka 2020. do 2030. Strategija razvoja sporta grada Osijeka, iznimno težak strateški dokument koji je zasigurno važan za razvoj osječkog sporta. Moram reći da me iskreno žalosti što je i ovu strategiju radio Zagreb uz pomoć naših stručnjaka, ali smatram da grad Osijek ima dovoljan broj sportskih djelatnika, stručnih osoba koje mogu kvalitetno izraditi jednu strategiju sporta našeg grada, i mislim da baš naši osječki stručnjaci ipak malo bolje poznaju problematiku sporta našeg grada. Mirna Rajlne-Burđanac zalaže se za besplatne rekreativne aktivnosti svih građana pod stručnim nadzorom, te za otvaranje sportskog dijagnostičkog centra koji bi bio na raspolaganju sportašima i cijelom sportskom sustavu. Program jednostavno je predviđa rekreativne aktivnosti i uključivanje što većeg broja naših građana u sportske aktivnosti. Znači, na prvenstveno planiramo organizirati i provesti projekt Sport za sve, a podrazumijeva rekreativne aktivnosti koje će biti organizirane, stručno vođene na određenim mjestima, prostorima i lokacijama pod stručnim vodstvom naših kineziologa i naravno besplatno za sve naše građane. Na taj način ćemo eventualne građane koji su možda malo nezainteresiraniji i ne mogu se dovoljno motivirati uključiti u sport. U sportskom fokusu kandidacijske liste grupe birača nositelja Miroslava Vaneka bit će rješavanje problema veslačkog kluba Iktus te atletske staze na stadionu Gradski vrt. U radni posjet Poljoprivrednom institutu Osijek i Osječko-baranjskoj županiji kao agrarno orijentiranoj jedinici regionalne samouprave stigao je veleposlanik Islamske Republike Iran u Republici Hrvatskoj, njegova ekscelencija Parviz Esmail. Tema razgovora kojim je prisustvovao i župan Osječko-baranjski bilo je proširenje međusobne suradnje te višestruko povećanje izvoza prvenstveno hibrida kukuruza Poljoprivrednog instituta Osijeka u Iran. Posljednjih 15 godina Poljoprivredni institut Osijek sa svojim bogatim agrarnim sortimentom prisutan je na tržištu Islamske Republike Iran, čiji je veleposlanik u Hrvatskoj danas posjetio ovu najstariju i najveću hrvatsku sjemenarsku instituciju. Da je Poljoprivredni institut Osijek kao najveći hrvatski izvoznik sjemena, ratarskih kultura koje su strateški, rekao bih, najvažnije za sve zemlje, tako i za Hrvatsku, a vjerujem i za bliskoistočne zemlje, da kao takav ima izuzetnu reputaciju i, rekao bih, poslovni ugled i pregovaračku moć sa poslovnim partnerima koji dolaze iz bliskoistočnih zemalja, bilo da je riječ primjerice o Turskoj, zatim Libanonu, Iranu, evo uskoro vjerujem da ćemo ući u Irak, i upravo ta naša poslovna aktivnost na Bliskom istoku rezultirala je i interesom potencijalnih poslovnih partnera za suradnju s Poljoprivrednim institutom Osijek. U Iran se iz Osijeka plasiraju prvenstveno vlastiti hibridi kukuruza, te se očekuje kako će se na temeljima tradicije i uspješnosti izvoz ubrzo i višestruko povećati. Na temelju višegodišnje suradnje u Iranu smo već ranije prepoznali vrijednosti tradicije, kvalitete i znanja u sjemenarskoj proizvodnji koja stiže iz Poljoprivrednog instituta Osijek i Osječko-baranjske županije. Ovdje razgovaramo o značajnijem proširenju te kvalitetne međusobne suradnje. Da smo mi do sada radili s Islamskom Republikom Iran u iznosima od nekoliko stotina tisuća eura, što nadam se nije malo, i pogotovo kada se radi i kada se zna da od ukupne hrvatskog gospodarstva tek oko 20% poslovnih subjekta uopće nešto izvozi, a u svojoj branši Poljoprivredni institut je, kako sam rekao, već najveći, najznačajniji i najstariji. Vjerujemo da će to doprinijeti i ovim današnjim razgovorima, taj naš ugled, i da ćemo postići razinu od oko 200 do 300 tisuća eura u prvim godinama suradnje, dakle s novim poslovnim partnerima, s čime bismo, kažem, bili ponovno zadovoljni. Radnom sastanku prisustvovao i župan Osječko-baranjski, koji je pozdravio svaku suradnju koja promovira Slavoniju i Baranju u poljoprivredno-gospodarskom, ali i svakom drugom smislu. 130 godina tradicije našeg Poljoprivrednog instituta izuzetno bitan, kvalitetan. Ono što mi ovdje proizvodimo i što možemo ponuditi Iranu, to je ono što Slavonija je, što Slavonija i Baranja jesu. Apsolutna potpora i čestitke naravno našem Poljoprivrednom institutu, gospodinu Zuniću, ravnatelju, koji je uspjeva plasirati svoje proizvode koje dobivaju, evo, od Turske, Irana pa diljem svijeta, kako smo razgovarali.
I to je ono što Slavonija mora biti. Moramo proizvoditi i ono što proizvedemo moramo izvoziti. I onda Slavonija i Baranja nema brige za svoju budućnost. Veleposlanik Irana najavio je moguće proširenje međusobne robne razmjene, jer Iran je proizvođač pistacija, šafrana i drugih vrsta začinskih biljaka koje su spremni plasirati na hrvatsko i ostalo europsko tržište. 38 izvrsnih vukovarskih studenata primilo je nagrade gradske uprave u iznosu od 1000 kuna. Nagrade su primili studenti sa prosjekom višim od 4,5 u akademskoj godini 2019. i 2020. i to u studijskim programima medicine, dentalne medicine, glazbene pedagogije, kemije, glume i brojnih drugih zanimanja. Ovom mjerom grad Vukovar 6. godinu za redom ističe svoja nastojanja, brigu i konkretne mjere u poticanju uspješnosti i obrazovanja mladih. Ovi mladi ljudi pozitivan su primjer. Izvrsni su ovo studenti koji su svoj akademski uspjeh potvrdili i prosjekom ocjena koji je viši od 4,5 u akademskoj godini 2019-2020. Zbog toga su dobili i novčanu nagradu od 1000 kuna iz Vukovarske gradske blagajne. Ova nagrada mi puno znači i zaista mi je čast što sam ju dobila, jer drago mi je da evo znanje koje dolazi iz Vukovara i koje kreće iz našeg grada je prepoznato kako u gradu, tako i šire, jer sama sam članica sam studentskog zbora veleučilišta i dakle ove godine sam u mandatu voditeljice ureda vijeća u Vijeću studenata Republike Hrvatske, stoga smatram da je jako važno da je ta ambicija prepoznata izvan grada. Ova nagrada mi puno znači, zato jer je to nagrada za sav naš trud, mene i mojih kolega, svih ovih godina, koji smo se znači, odlučili da završimo naše fakultete sa što boljim uspjehom, kako bi prije svega bili i kompetentni jednog dana u traženju posla, kako bi ostvarili mogućnost da ostanemo u našem voljenom gradu i samim time ova nagrada pokazuje da smo spremni preuzeti odgovornost za ovaj grad, pa tako i za svoj trud. Ova nagrada mi dođe kao jedan lijep džeparac i znak pažnje da grad Vukovar vrednuje što kroz stipendiranje, što kroz ove nagrade za izvrstan uspjeh, dakle vrednuje trud, rad svojim studenata, a i na taj način pokazuje, znači, olakšava studiranje i motivira studente da sa što boljim uspjehom i na neki način u što kraćem roku da završe, da ispune svoje studentske obaveze i da izađu na tržište rada i dalje traže svoj put i da se ostvaruju u ovom našem društvu. Ove godine nagradu za izvrsnost je primio rekordan broj vukovarskih studenata. Vrlo raznovrsna zanimanja, samo evo, treba spomenuti od njih 38 da je 11 njih s područja medicine, da čak evo imamo i jednog studenta koji je vrlo možda usklađen sa trenutkom pa ide na tragu da postane imunolog i to izvrstan, što je evo vrlo komplementarno u ovoj situaciji vezano za COVID-19, ali u svakom slučaju ne podcjenjujući niti jedno zanimanje, definitivno treba naglasiti da izvrsnost u bilo kojem zanimanju, počevši od onih, ajmo tako reći, možda najniže cijenjenih u društvu do onih možda najcijenjenijih, da nije toliko bitno ni imati samo struku, puno je važnije biti, kako se kaže, maher u toj struci. Plan je ovakvim programima osigurati zadržavanje visoko obrazovanih kadrova na području grada Vukovara. To je jedina poruka koju trebamo i možemo slati, jedina vrijednost zapravo na kojoj možemo, na temelju koje možemo kreirati svoj put u budućnost, a to je da oni najbolji sa najkvalitetnijim rezultatima, najvrijedniji, da ih prepoznajemo i da im dajemo šansu da se maksimalno razviju i danas sutra preuzimaju dužnosti i obveze kroz naravno svoje profesionalne karijere u društvu i danas vode. Inače, ovo je već 6. godina za redom kako se provodi ova mjera ulaganja u studente koji bi kasnije trebali dati doprinos izgradnji ljepšeg i kvalitetnijeg životnog standarda cjelokupne zajednice. Izgradnja ukrajinskog doma u Vukovaru išla je po sistemu povuci, potegni, a nakon 10 godina dom i dalje nije dovršen. Onda se u cijelu priču uključio grad Vukovar i Fond za obnovu i razvoj grada Vukovara i čini se kako će cijela priča uskoro ipak dobiti sretan završetak. Ukrajinski dom koristit će Ukrajinsko prosvjetno društvo Ivan Franko. Još 2010. počela izgradnja ukrajinskog doma u Vukovaru, objekta koji će imati iznimno veliku ulogu u očuvanju nacionalnog identiteta ukrajinske manjine. Ova zgrada je našla savršeno mjesto za izgradnju jer se nalazi na prolazu između Vukovara i Petrovaca i baš na području gdje živi najviše pripadnika ukrajinske nacionalne manjine.
Naša udruga, evo kako i predsjednik rekao, ima nekoliko sekcija, ali uz te sekcije mi ne želimo samo ovaj dom koji je zapravo nužan uvjet za stvaranje kulturne autonomije, na njegovanju i očuvanju naše kulture, običaja, jezika, nego mi želimo i kroz europske fondove raditi razne druge projekte i uključiti i druge građane, jer želimo se zbilja kvalitetno integrirati u sve hrvatske sadržaje. Imamo veliki zbor, mali zbor, imamo malu skupinu Sonečko, dječiju, onda imamo književnu, imamo literarnu, znači te sve radnje, znači imamo veliki zbor, mali zbor. Znači sve te radnje bi se tu odvijale, imali bismo ured, znači tajnice na nivou Republike Hrvatske, tu bilo sjedište. Izgradnja ukrajinskog doma u Vukovaru išla je po sistemu povuci potegni, a nakon 10 godina dom i dalje nije dovršen. Onda se u cijelu priču uključio grad Vukovar i Fond za obnovu i razvoj grada Vukovara i sada su u potpunosti završeni radovi vrijedni gotovo pola milijuna kuna. Iznutra je objekt zapravo u završnim fazama, ostali su još nekakvi detalji, ali fasada samog objekta i vanjski okoliš sa ogradom još treba dovršiti. Očekuje se kako će ove godine biti uloženo još 300.000 kuna kako bi objekt bio u potpunosti dovršen. Moramo sad, s obzirom na ovu situaciju, još malo nam fali do kraja. Priča se razvukla puno više nego što bi svi mi to htjeli. Znači, trebamo isplanirati i dogovoriti, osigurati potrebna sredstva koja nisu toliko velika kako bi još ili čim prije dovršili ovaj prekrasan objekt. Inače, po posljednjem popisu stanovništva, u Vukovarsko-srijemskoj županiji žive 500 pripadnika ukrajinske nacionalne manjine, a njih 200 živi upravo na području grada Vukovara. Mladi osječki gimnastički reprezentativac Aurel Benović nije se uspio plasirati u finale vježbe na tlu na europskom prvenstvu koje se održava u švicarskom Bazelu. U kvalifikacijskoj vježbi Benović je pogriješio pri kraju nastupa na tlu na zadnjoj dijagonali te zbog toga dobio sudačku ocjenu 14,133, što nije bilo dovoljno za ulazak u finale, već je mladi Osječanin završio na 14. mjestu. Podsjetimo kako je Benović na prošlogodišnjem evropskom prvenstvu u turskom Mersinu bio iznenađujući osvajač srebrne medalje. I ostala dva hrvatska reprezentativca na evropskom prvenstvu u Bazelu, Tin Srbić na preči i Filip Ude na konju s hvatakama, također se nisu uspjeli plasirati u finale. Sutra nas očekuje sunčano te vedro ili malo oblačno vrijeme u unutrašnjosti zemlje ujutro uz mogućnost mjestimične kratkotrajne magle. U kopnenim predjelima puhaće većinom slab sjeverni i sjeveroistočni, u središnjoj Hrvatskoj i jugoistočni vjetar. Jutarnje temperature zraka u kopnenoj Hrvatskoj od 1 do 6, a najviše dnevne u kopnenim predjelima između 16 i 20 Celzijevih stupnjeva. Bilo je to sve što smo pripremili u današnjem izdanju Dnevnika Osječke televizije. Ostanite i dalje uz naš program.